Ove sedmice tema subotnoškolske pouke je jako zanimljiva. Dakle, cijela tema za tromjesečje je zanimljiva zato što se nalazimo u jednom vremenu kada se jako mnogo priča o jedinstvu, a samog jedinstva vidimo jako malo, ne samo u svijetu, nego često i u crkvi, i to u crkvi kojoj mi pripadamo. To je jedno veliko pitanje. I dok pokušavamo da ostvarimo to jedinstvo, često smo u problemu, zato što svako od nas misli da ono što on vjeruje i ono što on čini, i to baš na taj način, je upravo Božja volja. I da bi svi trebali da čine isto poput njega ili poput nas. Zato pitanje jedinstva i načina ostvarivanja jedinstva je mnogo više pitanje hermeneutike i pitanje epistemologije. To su dvije grane u nauci. Prva se tiče razumijevanja pročitanog teksta, a druga se bavi pitanjem znanja, kako znamo ono što znamo. I svako od nas je uvjeren u svoju misao i tako i treba da bude, jer mi nemamo nikoga drugog, ali postoji jako veliko nepovjerenje danas u sve druge osim sebe. I dok definitivno možemo biti prevareni od drugih, i ljudi su kroz cijelu istoriju bili varani od pojedinaca i organizacija, država i crkva, isto tako možemo biti prevareni sami sobom. Biblija kaže: srce je prijevarno više svega i opako. Ko će ga poznati? Zato u pokušaju da razumijemo Božju volju i da je ostvarimo u svom životu i u svojoj zajednici, neophodni su nam drugi ljudi i neophodna nam je jedna doza povjerenja. A povjerenje stičemo kroz zajedništvo. Dakle, da bi došli do jedinstva, mora se ostvariti taj prvi korak i mora postojati određena doza povjerenja. I jedan savjet je da sa ulaganjem povjerenja zakrenemo sa malim količinama ulaganja povjerenja ukoliko nismo sigurni ili ukoliko imamo neka ružna iskustva iz prošlosti. Ali sa druge strane, nemoguće je, kao što dobro poznata misao kaže, čovjek nije ostrvo i nemoguće je živjeti sam do sebe. Već u porodici, u braku, u porodici, u široj familiji, u društvu, na poslu, u crkvi, na svakom mjestu, i mi se susrećemo jedni s drugima. I u stvari, ovu misao sam dobio iz jedne knjige koju sam davno pročitao. Mi mnogo više vjerujemo ljudima koje ne poznajemo nego one koje poznajemo. Mi vjerujemo da će vozač autobusa nas dovesti na pravo mjesto. Mi vjerujemo da će pilot aviona u koji ulazimo sleteti na pravu pistu bez problema. Mi vjerujemo da će osobe na crvenom svjetlu semafora se zaustaviti, iako znamo da šoferi rade gluposti, da avioni padaju i da ljudi prelaze kroz crveno svjetlo. Ali mi krećemo sa povjerenjem. Žalosno je što često u crkvu ulazimo sa velikom dozom nepovjerenja. Naravno, reći će neko, preveliki su ulozi i zato je i naše povjerenje premalo. Ali sa druge strane, često poklanjamo povjerenje kada je u pitanju naš ovozemaljski život, a za vječni tu smo jako stisnuti. Zato neka nam Bog pomogne da pronađemo ljude, pronađemo zajednicu i pronađemo mjesta gdje možemo imati zdravo povjerenje i gdje će to povjerenje svakodnevno rasti, a naravno jedini Bog zaslužuje naše neograničeno povjerenje, no mi grešni ljudi i na tom planu imamo problema. Neka vas Gospod vodi u vašem životu.